Veliki šef je nakon emisije pitanja gledalaca poslao pismo na adresu Bele kuće. Ovo nedeni vođa Marko Marković okupio je zadrugare oko crnog stola i pročitao je hitno sopštenje. Naime, Snežana Bogdanović i Ivan Ešković su pobegli iz zadruge i oni su diskvalifikovani zadrugari Ovim vas obavještavamo da su Snežana Bogdanović i Ivanešković diskvalifikovani iz zadruge i da su oboje potpisali izjave kojima garantuju da će televiziji Pink isplatiti po 50.000 evra na ime kazne. Pozdrav veliki šef, pročitao je Marko. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu zadruge. Za još vesti o zadrugarima pratite kanal Centar dešavanja.